ovu razliku u cijeni ste nazvali skandalom, pa kako vi onda iščitavate tu razliku? Ne znam. Da iz vlade objašnjavao da se radi o PDV-u na neke stvari koje nisu sami avioni. To neka vam objasna. Dakle, ja sam, cifra koju sam ja i svi vi razmatrali, govorili je, bila milijardu eura minus 10 miliona. Naravno. I tada, uz tu cifru, je naprosto, naprasno prekinut program opremanja kopnene vojske. Nakon godinu dana najave, političke parade, govora Plenkovića i Jaglaca, govorili su to javno. Bez nikakvog obrazloženja vojsci. Imali smo sjednicu Vijeća za obranu. Tamo su se kolege iz vlade bavili isključivo time kako će izgledati zajedničko priopćenje. Admiral Kranj je sat vremena govorio u zraku. Jeste li zabrinuti za strateške odnose s SAD-om? Evo, već dva put ističete, jučer ste rekli da ostaje to euroatlantsko partnerstvo, ali činjenica je da oni, recimo, nisu još imenovali novog veleposlanika u Hrvatskoj, a jesu u BiH. A budu. Nemojte to gledati tako duboko. Dakle, nismo ni mi u masu zemalja, u Plenković nam... Nismo ni u Francuskoj. Tako. Nismo ni u Svetoj stolici. Ne, nisam zabrinut za to. Jer radi se na kraju krajeva o našim leđima i o našoj stražnici. I o našem džepu. Dakle, ako se tako kriminalno nemarno odnosimo prema vitalnim resursima, onda možete misliti kako izgleda ostatak zemlje. Kao što je rekao Plenković, neće Hrvatska mornarica propast radi jednog povrdeća. Neće. Neće ni Europska unija propast radi Gabike Žalac. Ali kriminal je kriminal. Nezakonisti se nezakonisti. Za odnose sa Amerikancima se ne bojim. Jedino što, evo, sljedeće godine dolaze 4 američka helikoptera Black Hawk, to ne možemo držati u West Endu. Dakle, to je trebalo već biti izgrađeno. Hangari, zato nisu traktori Tomo Vinković iz Vinkovaca. To su skupe, sofisticirane letjelice, za koje se naši ljudi i piloti obučavaju već 2-3 godine. To je nabavka koja nam slijeduje, jer se ruska oprema, koja je u stvari odlična, ali komplicirano održavanje, više ne isplati, idemo na nešto novo, dakle, to negdje treba staviti. Ali ljudi koji razmišljaju kao kralj Peter, dakle, nema suda. Ne razmišljaju o tome da se treba negdje smjestiti. Zašto to nije završeno? Kako stojimo s infrastrukturom što se tiče Rafala? Dakle, činjenica je da će se trebati modernizirati i hangari. Pista da se koristi, odnosno dijeli prostor zračne luke Pleso. I to je problem s jedne strane civilne, s druge strane vojne potrebe. I to je ogroman financijski zahtjev. Pitajte Jaglaca, dakle, ministra Plenkovića. Jer dok je on ministar, mi možemo biti potpuno sigurni da neće biti ništa napravljeno. Jer se ništa ne radi. Ništa se ne radi. Dakle, ljudi koji su u stanju ići okolo Hrvatskom i govori da kupujemo i da dobijamo od Amerikanaca to i to, otići u Washington na sastanak sa zamjenikom državnog tajnika i vući sa sobom admirala Hranja, načelnika stožera, i će razgovarati sa jednom relativno ozbiljnom državicom kao što je SAD, vratiti se natrag, staviti prst u uho i pjevati Gangu i Reru. To ne ide. To ne ide. Dakle, moja dužnost je da na to ukažem, a vaša dužnost, vi nemate nijakvu dužnost, mislim. Ja ću to reći. Možemo